Evo, hvala što ste došli. Danas na godišnjicu smrti doktora Franje Tuđmana delegacija Domovinskog pokreta je ovdje na Mirogoju položila vijenac u častom hrvatskom velikanu i sa željom da pošalje vrlo jasnu poruku da Domovinski pokret stranka koja je protiv dijeljenja hrvatskog naroda, protiv svih tih podjela koje su nas, čini mi se, dovele do ovde. Mi ćemo uvijek podržavati sve ono što je na tragu onoga što se stupio dr. Tuđman, a to je cjelovitost, to je integritet, to je zajedništvo i to je suverenitet. Hvala.